Jesmo li već trebali doznati iz vlade tko je odgovoran, zašto je HEP davao plin za jedan cent? Da, trebali smo i ne samo to. Zašto nismo, nemojte me pitati, zato što imamo dobro pravosuđe. Ali naravno Grčka ima najbolje. Dakle, mi smo svi ovdje se okupili da bismo slavili i da bismo imali ovoga bakanalije i bakusovu proslavu u slavu grčkog pravosuđa koje je kao super, a naša ne valja. I naših 100 ljudi tamo koji su naši građani nisu u ratnom zarobljeništvu, nego su tamo podvrgnuti jednom civiliziranom obaveznom pravnom procesu. To su gluposti. Inače, jučer je gospodin Plenković, koji opet nema temeljni osjećaj za fair play, jer sam pazio što govorim i nisam spominjao ni njega ni ministre, nego sam govorio načelno i s osjećaja dužnosti kao predsjednik jedne male zemlje čiji su to državljani. I u ovih 20 godina pokušavam se sjetiti koga su moje riječi zavile u crno. Koga? Onog Bugarina kojeg je navodno netko ovoga krivo pogledao u taksiju, što niko nije vidio, kad sam branio Makedoniju od bugarskog nasrtanja. Dakle, pazim šta govorim. Pazim šta govorim. Prvih 5 dana zarobljeništva tih 100 hrvatskih huligana, samo pratite sad genezu toga, uskoro će postati ratni zločinci za Plenkovića, onda će ih po dobroj staroj HDZ-ovoj navadi zaboraviti, pošto su zaboravili sve u Haškom zatvoru. Dakle, ti ljudi su tamo zarobljeni. Prvih 5 dana sam, a to postoji u dokumentaciji, pazio što govorim, nisam govorio ništa, rekao sam 5 dana ih imaju pravo držati, to je dugo razdoblje, u tom periodu bi trebali odvojiti žito od kupanja, ako tu uopće ima žita. Dakle, izvuče one, to očito nisu namjeravali, strpali su ih u pritvor na 6 mjeseci. Sada se ja pitam kako nečija izjava, posebno izjava koja je upućena domaćoj publici u Hrvatskoj, da ljudi vide o čemu se radi, može naškoditi tim ljudima. Kako? Da im produže pritvor ili istražnik, i kako se to već zove, taj institut, ali uvijek je to pritvor, dakle to je lišavanje slobode na 5 godina. Kao u Prokletoj Avliji u Istanbulu, u vrijeme Karađoza. Kako im mogu pogoršati? Drugo, Plenković ima nisko mišljenje o tom grčkom pravosuđu, koje hvali na sva usta. Hrvatsko je uspio propastiti, ali Grčko je dobro. Kako je to neovisno pravosuđe ako moje riječi mogu utjecati na status hrvatskih zarobljenika? Svaćate što hoću reći? Dakle, u stvari bi se moje i svačije druge riječi trebale od njih odbijati kao od zida, ovako. Ako je to neovisno pravosuđe. Tako je svejedno što govorim ja, on, Mitsotakis, čija kampanja je bila borba protiv huliganizma, to su riječili tako da su pojačali represiju, ali problem nisu takli, jer im se i dalje te gadarije događaju u policama. A institut pritvora je užasno delikatna stvar. To je, dakle, to svi diktatori koriste sa velikom radošću i nimalo odgovornosti. Strpam te u zatvor, pa čekam. Proći će neko vrijeme, oznojit ćeš se, priznaćeš. Dakle, ljudi su strpani u pritvor na pola godine. I uopće ne želim čuti riječ huligani. Oni tamo nisu išli ubijati, išli su raditi probleme. Radi toga si 6 mjeseci u pritvoru, bez jasne inkriminacije. Budemo vidjeli polako, pregledat ćemo vaše telefone, razgovarat ćemo s vašim prijateljima, sa vašim, ne znam, ovoga, zapovjednicima u hrvatskoj vojsci, tražit ćemo očitovanja sa vojnog, šta je to? Jel mogu početi ljudi nešto planirati u životu? I ničim nisam prozvao tog Plenkovića nesretnog i njegovog ministra, koji je jedna dvorska luda i koji ide okolo, mislim, priča što mu padne na pamet, potpuno mi konzistentno. Dakle, ničim, rekao sam, rade što mogu, a ja vam kažem, dakle, to nije način na koji se u jednoj civiliziranoj i modernoj europskoj zemlji meni neprihvatljiv način postupa. Ta ista zemlja i njezin politički vrh i establishment vrše cijelo vrijeme grube nasrtaje na slabe države oko sebe koje su ovisne o njima, tipa Albanije, i o tome sam jasno govorio, to se ne smije reći. Ne smije se govoriti o položaju Hrvata u Bosni i Hercegovini. Tu se ništa ne mijenja. Ali u Ukrajini ćemo pričati, zato što je procjena da to njemu neće osobno škoditi. Jeste čuli premijera da se očitovao, ako ga već niste pitali? Ja to gledam 2 dana. O ovoj luđačkoj presudi, još jednoj u nizu, Europskog suda za ljudska prava. Svakih 10 godina donesu nekakvu presudu koja dobro da ne izazove građanski rat. To se ne tiče hrvatske vlade. On ne želi da ga to pita. Jer je to neugodno pitanje. Dakle, ti ljudi tamo su luđaci.
sa opasnom političkom agendom. A Hrvatska je stranka Dejtonskog sporazuma. Stranka, Tuđman je to potpisao u ime Hrvatske, Republike Hrvatske. I Milošević u ime Srbije, odnosno Jugoslavije. I Izetbegović u ime BiH. I sada sud, nekakav sud gdje su imali nekakvi ono krasni ljudi, toplog srca i dobrih namjera, već drugi puta, malo više od 10 godina, uporno, pod političkim, dakle, pritiskom raznih nadničara i međunarodnih zajedničara, pokušava promijeniti Ustav Bosne i Hercegovine i unitarizirati Bosnu i Hercegovinu. Radi takvog silovanja je Bosni i Hercegovini završio, je izbio rat. Među ostalim, glavni problem je bio u Beogradu i veliko srpska klika oko Slobodana Miloševića. Ali ambicija da se Bosna i Hercegovina unitarizira i da pod krinkom jedinstva i balansa duša u svemiru zvanom zemljica Bosna budemo svi građani, to ljudi neće. Jer tog se ratovalo. I donesen je Dayton kojim je sankcionirana Republika Srpska, kom krivo, kom pravo. Nisam ga ja potpisivao. Ona je sankcionirana. Pragmatički je sankcionirana, dakle ona postoji. I donesena su nekakva pravila igre koja se sustavno rastaču. Već 15 godina ne bi li se od Bosne i Hercegovine napravila nekakva unitarna šatro građanska država, naravno i u ovom predmetu, da ne bude zabune, podnositelj tužbe ili zahtjeva je bliski suradnik od Komšića. To je slučajno. E to se mene tiče 10 puta više nego stanje na bojišnici kod Rabotina i kod Harkova. To me se tiče. Jer to je omča oko barem članka na nozi Hrvatima u Bosni i Hercegovini i Srbima potencijalno.